Thank you.
Život mu je bio jako trnovit. Završivši osrednje škole, baci se na posao. Dugi niz godina prodavao je ljekovito bilje. Kasnije je prešao na humanitarni rad. Kupao je poljoprivredno po 20 i dijelio ga po 400. Zainteresirano, naravno. Bavio se i građevinarstvom, što je vidljivo na nekoliko mjesta u našem gradu. Kako to već biva, dogurao je do predstečajne nagodbe gdje mu je sve oprošteno. U politiku je ušao sa geslom: nitko nema pravo nikomu oduzeti ono što je tuđim znanjem sebi priskrbio. Bio je Sete Bandere, a tko nije? Mora biti da se je u krivo vrijeme našao na krivom mjestu. Protiv njega je onda podignuta optužnica, nada se radu za opće dobro. Hvala lijepa našim političarima što nas zabavljaju. Idemo lagano s drugom grupom, druga grupa, izvolite gore naprijed, ili možete? Vuci, vuci! Bravo, bravo. Idemo lagano naprijed. Možete slobodno pljeskat, evo, hvala vam, možete slobodno pljeskat našoj idućoj grupi. Ovo je naš pomlada gusara. Mlade snage gusara. Borba, borba. Život je borba u ovoj našoj veseloj državi. Gusari, da vas vidimo kako to bila u stvarnosti. Hvala lijepa naši gusari što ste nas počastili vašim dolaskom. Hvala lijepa, guraj naprijed, idemo naprijed. Klubski gospari, gusari, molim vas! Dugi niz godina već s nama. Glasni kao i uvijek, naši gusari, starosjedioci, hvala vam lijepa. Ono su bili mali, a na starima svijet osnada, zato smo mi sad iza njih. Mi se zalažemo da samo gusari imaju pravo pljačkat, a ne kako koga voja. Ima vas tu pola što kradete i čekate kad će vam uprostiti dugove. Ne može. Samo gusari mogu krasti i to ćemo tražiti da se uvede ustav. Hvala vam lijepa. Samo gusari mogu krasti. Hvala gusari. Stani, stani, gdje ste krenuli? Gdje je preša, gdje je preša? Nećemo mi nikoga deložirati, mi s vođe dobrog srca, dobronamjerno. Da zabavimo ovaj naš dubrovački puk. Idemo dalje s programom. Imamo otpužnju, naravno. Zastupa gospođa Tužibaba, a obranu zastupa gospar Nodilo. Evo ja, Tužibaba, govorim da je kriv što nije završio groblje Dubac. Obrana? Pa kako će biti završeno kad nije ni početo? Zato je kriv najviše Pero Muslić. Kriv je što se snimanje igre Prestolja seli u Zagreb. A to su krivi Banski dvori. Kriv je što se Orlando po drugi put ruši. Kriva je neusklađenost projekta i zahtjeva lanca hotela Sheraton. Tvrdio da se dotični gospodin u zadnje vrijeme druži samo s muškim rodom. Nije mislio na gej druženje, već sa tlakom, šećerom i kolesterolom. Kriv je što se osnivaju nove stranke. Kriv je vjetar promjena što pušu diljem Europe zvani Putin. Kriv je što nije izglasan proračun. Nismo praznovjerni dubrovački puče, ali sve što je vezano s broj 13 treba izbjegavati. Kriv je što se nije krenulo sa izgradnjom Pelješkog mosta. Mačići se pregledavaju za 7 dana, a našoj vlasteli trebaju 3 godine da shvati da je most najbolje rješenje. Kriv je što je ovakva presuda izrečena u Hagu. Kriva je Krestomatija. Kriv je što skače Franak. Nema zamrzivač, ljudi, pobogu, pa kad ga nabavi, zamrznut će ga na 6-0. Kriv je za otpis dugova. Mnogih nema u registru. Otpis dugova, pa to je veći bele kod koristi. Kriv je što je Medo ne smije lajat. Pa on je Meda spasio, pa bolje u pritvor nego u lanac. Evo, porota će se povući da donese presudu. U župskom karnevalu, naravno. Idemo Živi zid. U međuvremenu ide Živi zid. Živi zid. Stop, deložaci. Živi. A gdje vam je Sinčić?
Gdje vam je Sinčić? Da ga vidimo. Sinčić naprijed neka stane odmah. Kako ste tako? Gdje vam je Sinčić da vas čujem? Naša župa živi zid, stop ložaci. Opa, a što to nosite, molim vas? Što to nosite? Što se to divi? Džojina. Džojina, a što je to? Jel se to jede? Ova trava puši ženska glava. Puši ženska glava. Ne bi fala, rađe bi se udala. Ne bi fala, rađe bi se udala. Fala vam lijepa, fala vam lijepa. Živi zid. Kako, šta? Hajde ti prvo pa ću onda ja. Da te vidim. Molim vas, jele ja kvalice. Meni se para da ćemo mi biti u Amsterdam skoro. Ne bojte se, napušite. Neće, neće, ne bojte se. Mlada raja. Ima dovoljno za sve, neće. Zapalit ćeš grad, neće, neka gori. Hvala Sinčiću, ali porota nam se vraća, moramo se opet biti malo ozbiljni. Hvala Sinčiću i živom zidu. Nemojte, Leverica, vidite da se napušili, pustite ih da uživaju. Lijepo im je. Moram pripaziti, zapalit će mi grad, čovječ. Neće, što ima veze, hajde. Idemo dalje, spremno. Porota nam se vratila i donijela je presudu u odsutnosti. Znači, porota se vratila i presuda glasi, molim vas, osuđuje se župski karnevol na godinu dana za opće dobro. Za to vrijeme ne smije izlaziti u javnost sa bilo kakvom izjavom, niti općiti, niti kontaktirati s osobama sklonim kriminalu. Naputak o pravnom lijeku. Naputak, kako ćemo ga nazvati, nije ni bitno. Osuđeni ima pravo na žalbu koja će se razmatrati na ultimog od karnevala. Također mu se odobrava posljednja želja da se obrati ovom skupu sa porukama, priopćenjima i ostavštinom. Ali prije ostavštine, molim vas da skupa sa mnom pozdravite našu iduću grupu. Izvolite naprijed. Amo moji zatvorenici, ovo je surova stvarnost našeg vesele države. Ovo su naši političari. Pozdravimo ih jednim velikim pljeskom jer su doveli državu da su je doveli. Tako je. Nama je lijepo, pa hvala im za to što ima veze. Neko u zatvoru, neko u fotelju. Nema veze, sve to isto. Hvala lijepa našim zatvorenicima. Mi bi dalje krenuli s programom. Imamo vam sad ispjevati jednu lijepu pjesmicu. Vjeverice. Jeste li spremni ili je sve u zadnji trenutak? Malo repa, je li? A malo ćemo, što ćemo? Malo ćemo zapjeva, ko pjeva, to ne misli. Evo rep Gangster Paradise. Reper Zebra i Panda, hvala lijepa. Evo idemo krenuti. Nisam došao dirat sada vaše rane. Samo želim doteć neke vaše mane. Na čelu je pjevac Kukurik je rijetko. Malo ali ludo, rekao bi netko. Tvigi dama prva, avio ne voli. Dok ostalim djema u glavi fali soli. Zaduživanj sastavlja, teško je to shvatiti. Miljardu po miljardu, tko će sve to vratiti? Ministar se hvali, šepuri kobata. A obrta 300 zatvorilo vrata. Uzorno sve je, staje pune blaga. Poticaja novac, nestao bez traga. Optimizam do neba, zrači na sve strane. Grčićeve besjede, lovačke su mane. Socijalku našu, sud ne voli baš. Trogodišnji trud, poništi joj znaš. Uprava još ne zna koliko nas ima. Do kraja mandata reći će nam svima. Monetizaciji referendum stao je na put. Prvi čovjek prometa, jako nam je ljut. Zdravstvo ide naprijed, smjene svakog dana. Skijanje za ministra, duševna je hrana. Kukuriklum od odgaja stavljen je na stranu. Pronašli su u njemu 101 manu. I turizam smjenjiva direktora svoga. Zbog programa nesretnog i eura mog. Socijalna država ne može biti veća. Svima su nam dostupne i kante od smeća. Stručnjaci za fondove poseban su soj. Samo 300 grešaka, pa to je mali broj. To je bilo malo repanja, nastavit ćemo kasnije s vama. Molim vas da krenemo. Ste volili vaše muškarce vidjeti u ovakvom izdanju? Molim vas, krenite naprijed. Blago se Škotnjima!
Hoćete nam pokazat što imate ispod? A ne bi to što pravi? Zibar kaže. Molim vas jedan aplauz za naše Škote. Da vas čujem žene. Bili vi htjele da vam pokažu što imaju ispod? Hajmo malo. Nije valjda tako zima. Nije strah. Mi smo izaslanici iz Europske unije na putu prema Grčkoj zbog kontrole i mjera štednje. Radi smanjenja putnih troškova ipak smo mi Škoti. Zusreli smo se u Hrvatskoj, jer ako riješimo vas, lako ćemo onda riješiti Grčku. Ako smo već tu, iskoristit ćemo priliku pohvaliti vašu gradsku vlast zbog sljedećih mjera štednje. Što ste ukinuli besplatni gradski prijevoz za vrijeme feste. 3. Tako je, bolj vas jedan aplauz. Imaju pravo sve što kažu. Što ste konačno vratili normalnu cijenu aviokarata i cestarinu za autoput. Bravo! A još smo čuli jedan kuriozitet, da ste naplatili binu župskom karnevalu. Ništa džabe. Ništa džabe, ni u stare babe, kako bi rekli. Hvala lijepa našim Škotima. Pravi Škrti i Škoti. Naši pravi. Opa! Nezaposlenost opada, zaposlenih nema. Mladost nam odlazi i kufere sprema. Ministar bez branitelja džepove si šiva. Kad je mozak napaši, onda tako biva. Daje zašit usta, Savskoj dati mir. Bilo bi to lijepo, ali nije njegov džir. Ministar od migova maneken je pravi. Dok gorivo toči, prijatelja slavi. Gospodarstvo krenulo, BDP nam pada. Platforme ostaju, naša zadnja nada. Demokraciju krasi govorna sloboda. U Splitu u Puli bila je nezgoda. U stanicu samo privedeni malo. Na stanicu dvije saslušanje stalo. Okoliš je najbolji, s njim se diči vlada. U redu ministra postavljena kada? Nego kako, nek ima ministar, ako nema niko, nek barem ministar naš ima. Svaka slično sa osobama i događajima sasvim je slučajna. Sasvim slučajna, nije ništa bilo namjerno, nek se ne nađu uvrijeđeni.